Ovdje je Tonija Šeparović. Danas ćemo izvesti intervju nakon našeg filma. Krenimo. Dobro večer, možete li nam reći mišljenje o našem filmu? Bio je vrlo dobro sastavljen, vrlo zanimljiv i poučan čak. Film i ponosna sam na to što smo mi Hvala Iva. Dobro večer, možete nam reći dojmove o našem filmu? Prekrasno, stvarno mi se svidjelo, pogotovo iz pozicije nekoga ko nije iz bola, bilo je jako zanimljivo vidjeti sve ove običaje. Izjave ljudi koji su nosili križ su mi bile jako lijepe, emotivne i jedno veliko bravo svima koji su sudjelovali. Hvala. Znate kako se ono kaže da bolje da umre selo nego običaj? Ste čuli to kaže? Niste čuli, niste, ali ovo naše selo neće umriti, vas imamo u školi 161 učenik, a neće umriti običaj kad imamo ovako pametne mlade, cure pametne mlade ljude koji su, ja znam da ste vi ovdje uložili ogroman trud, nadam se da su svi svjesni koliko ste sati rada i odricanja imali da bi snimile. U meni je jedan super film. Ono što sam uspio vidjeti, ovih možda i stotinja koji šta je bilo, svi su svaka čast. Hvala. Sad sam sva rasplakana, pa ćete onda znati. Znači, mislim, jako lijepo ste ovo napravili i evo kao što vidite, ja sam se baš ganuće me jedno uhvatilo. Prvo što je to jedna divna tradicija koju ste vi na jedan lijepi način prikazali i slikom i pričom, a naročito ovi napjevi, mislim, ovi napjevi su vrlo vrijedni. Osim toga tu se dalo vidjeti puno naših mještana kojih više nema, nekih starijih, koji su među vremenu otišli, tako da je vrlo bilo poučno za one koji ne znaju borsku tradiciju, umjetnički jer su to predivni napjevi i vrlo ganuto zato što su ljudi pričali onako, naročito križanoše i muški i ženski pričali su baš iz srca onako kako su doživljavali, meni je bilo vrlo zanimljivo čuti uvijek tu dimenziju vjersku u njihovim pripremama i u njihovim doživljajima, da to nije u stvari neka vrsta fitnessa i neka vrsta zabave, nego je uvijek podloga bila jedan duhovni rad, duhovno bogatstvo, znači duhovna priprema i duhovno bogatstvo nakon svega toga, doživljaj koji pamte na svim razinama, naročito na toj duhovnoj razini. Tako da, baš vam hvala za ovaj film i nadam se da ćete ga popularizirati, da će se vidjeti češće i dalje, ne samo ovako u jednoj ovakvoj manjoj grupi. Večeras je zapravo bilo dosta ljudi, ali mislim da je ovo vrijedno pokazati i većem broju ljudi i na više mjesta, ne samo ovako u Hvala vam.